Dobar dan, drage Daruvarčanke, dobar dan, dragi Daruvarčani, prijatelju gradonačelniče, predsjedniče vijeća, kolege zastupnici, ministri, uzvanici, gosti, gospođe i gospodo. Sretan vam i uspješan dan grada. Grada u koji se dolazi dugo, uvijek sa dobrom namjerom. Ovaj prostor dolazili su još u rimsko vrijeme iz razloga tog vremena, kvalitete, prirode, vrijednosti koje čuva ovaj kraj. Dolazilo se u srednjem vijeku, dolazilo se kasnije, dolazili su Česi, Mađari, Njemci, ne da ga osvoje, nego da mu dodaju novu vrijednost i dodali su. Ovdje se živi u harmoniji i to u harmoniji koja može biti ideal za Europsku uniju i jeste ideal za Europsku uniju. Istodobno Daruvar daje izuzetno veliki doprinos u Domovinskom ratu za samostalnost svoje domovine. Sve su to vrijednosti koje obogaćuju Daruvar, obogaćuju Hrvatsku i unosimo te vrijednosti u Europsku uniju. Te vrijednosti danas privlače u Daruvar. Drugim riječima, danas više ne privlači u Daruvar samo topla voda, dvorci, Janković ili vinogradi. U Daruvar danas privlačite vi Daruvarci. Vi Daruvarci koji živite u vrlo harmoničnoj zajednici, zajednici koja sama, to je najvažnije, zna šta hoće, šta joj treba i koji su putevi uspjeha. Vrijednost ljudi je zaista najvažnija stvar. Uvijek samo ljudi čine vrijednost i samo ljudi garantiraju uspjeh. Ja sam siguran da ćete vi svoje vrijednosti koje ste do sad pokazali razviti još više u Europskoj uniji uz partnerstvo ne samo Hrvatske države, nego svojih prijatelja u svijetu. Kultura, raznolikost kultura, raznolikost jezika je bogatstvo Daruvara, kulturna vrijednost Daruvara, ali društvena vrijednost Hrvatske. To mora prepoznati i Ministarstvo kulture, Ministarstvo gospodarstva, jer je to naša slika za Europsku uniju. Vaši prijatelji iz inozemstva su dokaz da cijene vrijednosti Daruvara. Poštovane Daruvarčanke, Daruvarčani, da ja ne bih sada držao političke govore, ovo je dan kad se treba sjetiti svih koji su zaslužni za Daruvar, ljudi koji su svojim radom, znanjem, sposobnošćima, odanošću i borbom dali da mi danas možemo govoriti o projektima koje će obilježiti Daruvar ne sljedećih 10, nego sljedećih 50 godina. U tom smislu znam za neke projekte o kojima govori moj prijatelj gradonačelnik. Ja vam želim da sve projekte koje imate i u idejama, i u projektima, i u nacrtima ostvarite što prije u korist vas Daruvarčana, u korist Hrvatske države, na vrijednost, društvenu vrijednost Hrvatske države, hrvatskog naroda i europskih demokratskih vrijednosti. Živjeli, uživajte.